Halo Houston. No. PIXSELL govori novi paket sankcija prema Rusiji, dogovoren je embargo na rusku naftu i isto dobro novi ono što zapravo tražio i zapravo će kupiti Hrvatska biti ključni igrači jer će nafta prema Mađarskoj ići kroz javnih. Kako vi gledate na taj dogovor i sve što to znači zapravo i za Rusiju i za Mađarsku? Pa, ja bih volio da je Hrvatska ključni igrač. Međutim, opet Hrvatska nije ključni igrač, Hrvatska nije nikakav igrač. To što će ići nafta kroz naš naftovod, šta to znači? Nama dolazi i plin trenutno preko Srbije, to znate, ne znate, u velikoj mjeri. Sve je to povezano. Dakle, plin nam trenutno u dobroj mjeri dolazi sa juga preko Srbije, a njima dio nafte preko nas. To su ograničeni kapaciteti koje taj naftovod može podnijeti kao i plinovod iz našeg LNG terminala. Tu je ključni igrač Mađarska. I djelomično sam shvatio i Češka i Slovačka, ali prije svega Mađarska. Tražiš, dobiš. Tražiš, dobiš. Uvjetuješ, pregovaraš, boriš se za svoje, dobiješ. Kad imaš leadership, kad imaš vodstvo, pa makar to bio i Viktor Orban, moj stari prijatelj i znanac, imaš vodstvo. Kad nemaš vodstvo, kad imaš vazale, niko te niš ne pita. Kao što Hrvatsko niko niš ne pita, jer uopće ne postavljamo pitanje. Dakle, Mađarska je kao svoj interes prepoznala uvoz ruske nafte. Ta nafta će završiti ovdje ili ondje. Razlozi koje Europska komisija navodi za neuvođenje plinskog embarga Rusiji vrijeđaju zdrav razum. Uvedite Rusiji, onda i plinski embargo. Zašto se ne uvede Rusiji plinski embargo? Nego se naftni embargo uvodi. Uvedi kompletan embargo. Nažalost, da me moji apologeti pod navodnim znacima dobro čuju, nažalost sankcije ne funkcioniraju. Možda profunkcioniraju jednog dana, ali niti je rublja pala, niti Rusija to financijski trenutno osjeća, a kad bude osjećala, već će završiti rat. Dakle, to ne funkcionira. To bi funkcioniralo možda protiv Srbije ili čak i protiv Srbije nije funkcioniralo ili manje države od Srbije. Tako da cijenu će platiti europski građani, Putin će se zadovoljno smješkat, to je to. A ta nafta i plin će otići drugdje jer je potražnja velika i kupaca ima. To je realnost. Dakle, vi ste pitali, Hrvatska je ključna. Nije Hrvatska ključna. Hrvatska je nebitna. Zaradit ćemo neku lipu na tom protoku nafte. To je to. Šta očekuje hrvatske građane u smislu plaćanja i cijene goriva, ali kasnije i na iduću zimu plaćanje cijene plina? Skupoća. To ih očekuje. Ali i njemačke građane, ne samo hrvatske. I austrijske, i mađarske, isto tako. Hrvatski građani...